Rekao si da jedno vrijeme, dakle najveći dio od kad si otišao iz Dinama, da si proveo u Kini, ali dok ćemo vidjeti malo kadrove da se ljudi prisjete. Tada smo te pitali kad si odlazio iz Dinama, osjećaš li želju i podršku igrača, to je ono vrijeme Ademi, Badelj i tako dalje, evo imamo prilike to vidjeti. Osjećaš li želju da i mogućnost da u sebi osobno da vodiš dalje nakon odlaska Vahida Halilkovića, bio si spreman? Pa naravno da sam bio spreman. Ja nisam tada počeo posao. Ja sam radio posao skupa s Vahidom Halilhodžićem. To mi je bilo jedno lijepo iskustvo jer sam radio s jednim od velikih evropskih trenera koji mi je dao završne finese trenerskog posla. Naravno da je situacija bila takva da sam ja očekivao nastavak rada jer sam to zaslužio svojim radom. Na kraju krajeva, koliko se sjećam, već je prošlo nekoliko godina od toga, imao sam i vrlo visoku podršku javnosti, medija i igrača, naravno, posebno je vrlo bitno. Dobro, tad se dogodilo vjerojatno razgovor sa Zdravkom ili sa nekim, pa su odlučili da idu na neku drugu varijantu, ili tako? To je bila odluka kluba, ja naravno nemam ništa protiv te odluke, ja sam uvijek bio spreman za nove izazove i tako se i desilo. Nakon te epizode uslijedio odlazak u Lokomotivu i nakon Lokomotive ja sam odlučio otići van i tražiti svoj kruh negdje drugdje. Kad kažemo, kad govorimo sad o tom Dinamu, možeš li povući paralelu, jesi bio daleko od nas, ali možeš li povući paralelu onog Dinama i ovog Marija Tota sa ovim današnjim Dinamom i tako dalje? Ima li tu neke poveznice? Teško je reći, biti ću iskren da u zadnje tri godine nisam baš previše pratio što se događa u hrvatskom nogometu, tek površno gledajući rezultate. Međutim, ono što mogu reći je da je Dinamo uvijek bio veliki evropski klub, ja to dobro znam jer odlazeći van vidio sam kako ljudi razmišljaju o tome i zbog toga jednostavno Dinamo nikad nije spuštao letvicu. Prema tome i onda i danas je imao vrhunsku momčad. Onda je bilo nešto više hrvatskih igrača, čini mi se. Međutim, danas nadiru novi mladi igrači koji obećavaju i očekujem da će Dinamo i dalje biti jedan od klubova koji će predstavljati Hrvatsku u najboljem svijetu. Ovdje vidjeli smo malo kadrove. Dobro, već je tad bilo pristojan broj stranaca. Samir radi čuda u Kini. Malo je bio se naljutio kad su počeli dolaziti drugi stranci sa financijama malo jači od njega, pa se malo naljutio. Onda su vrlo brzo su ga poslodavci zvali, podigli mu plaću. Kako Samir kotira u Kini? Pa Samir, ja sam s njim u stalnom kontaktu. Još od vremena dok smo radili skupa u Dinamo, ostali smo u super odnosima. Samir je odigrao, siguran sam, najbolju svoju sezonu u životu ove godine. Kad to kažem, vjerojatno će neko misliti da, ali to je kineska liga. Ali ću vam ja reći da kineska liga je jedna vrhunska liga. Ovo što sada gledate, da oni žele još je više pojačati, sasvim sigurno nije slučajno. I Samir je odigrao jednu zaista sezonu iz snova. Kad kažemo Samir u kineskoj ligi, je se Samir promijenio? Mislimo na one njegove nestašluke koje su bile vezane za njega. Svaki igrač će raditi ono što mu se u datim trenucima dozvoli. Mislim da je Samir sazrio kao čovjek, da je u jednom trenutku karijere odlučio biti pravcati profesionalac. Mislim, ono što sam vidio s njim u razgovoru, da on uživa u životu u Kini, da je sretan sa zaradom, da je sa ligom sretan i zbog toga on pruža partije koje se od njega i očekuju. Dao je poruku Čačiću da ako želi osvojiti evropsko prvenstvo, da to mora imati u sastavu Samira. Onaj ko će gledati površno na tu ligu, koja će, siguran sam, u nekoliko narednih godina doseći sami vrh svjetski, će reći da je to liga iz koje se teško može u hrvatsku reprezentaciju. Međutim, ja sam siguran da Samir ovako kako igra ove godine, prošle godine, sa takvom igrom može sigurno poslužiti hrvatskoj reprezentaciji. Kaže reže da imamo dva...